I završit ćemo u proklamaciji u jednoj pjesmi koja govori da Bog bolje vidi nego mi. On vidi tko mi jesmo i On vidi tko smo mi kao tijelo Kristovo. Da bi nam otvorio oči da kada gledamo jedan na drugoga ne vidimo samo čovjeka, već vidimo brata, sestru, izabranika, pomazanika, dio tijela tvojega koji daje svoj doprinos, koji ide gdje ga ti šalješ i čini ono što si ti već u vječnosti za njega zamislio. Otvori Bože oči naše da te vidimo i da vidimo jedni druge. Thank you.
Koga vidiš? Jel vidiš Isusa u tvom bratu, u tvojoj sestri? Jel vidiš poziv koji je Isus stavio u tu osobu? Vidiš li koliko je dragocjen? Vidiš li koliko je jedinstven? Vidiš li koji doprinos može dati kraljevstvo Božje? Kako može talente umnožiti? Kako može ustati u povjerenju, ustati u posvećenju i u hrabrosti? Isuse, mi sada svoj vid stavljamo i donosimo na Tvoj križ. Sve to pred Tvojim križem ostavljamo, Gospode, i uzimamo Tvoje oči, Gospodine. Mi na sebe uzimamo Tvoje oči i gledamo brata, gledamo sestru, gledamo našeg pastora. Kroz Tvoju ljubav, kroz Tvoje strpljenje, kroz Tvoju patnju, kroz Tvoj poziv, kroz sve ono što si u njega stavio. O, brate, lijep si kao Tirsa, krasan si kao Jeruzalem, strašan si kao vojska pod zastavama kad ustaneš u pozivu kojeg ti je Bog dao. O, da bi Otac u nama probudio svijest o ljubavi njegovoj, o pozivu, o iskoraku koji leži u nama. Neka se sada u imenu Isusa Krista taj iskorak digne, pokrene, iskorači, da ne bi ostao zatrpan, da ne bi u sudnji dan rekli: vraćamo ti, Gospodine, talent koji si nam dao. Da bi riječi koje od našeg Oca čujemo bile: o ti vjerni slugo, dobro si služio, dobro si učinio. Evo ti nagrada tvoja, brate, sestro. Lijep si kao Tirsa, krasan si kao Jeruzalem, strašan si kao vojska pod zastavom. U hrabrosti.